Marijan Belčić, pravnica Petra Kovačić te geodet Mladen Babić predstavljeni su jučer kao ključni kandidati Hrvatskih laburista Stranke rada za čelna mjesta Međimurske županije. Marijana Belčića kao nestranačku osobu stranka je jednoglasno kandidirala za međimurskog župana na predstojećim lokalnim izborima. Nakon gotovo 30 godina rada i praćenja politike, kandidat za župana uvjeren je da raspolažem i iskustvom i znanjem potrebnim za dobro organiziranje sustava upravljanja javnim poslovima. Osobno, ja bih zapravo lako mogao i lagodno živjeti bez politike, no pitam se i pitam sve vas, imam li na to pravo. Kako je dalje dodao, pita se ima li pravo i dalje samo sa strane gledati i bilježiti život dok tu, već na temeljnoj razini političkog organiziranja padamo pod megalomanskim planovima, pod potrošnjom koje nema plana ni suvislog obrazloženja, a s druge strane život nam kroje bezvoljni, bezidejni, političkim okovima, stranačkom stegom i golom željom za vlašću sputani ljudi. Oni koji su do sada upravljali javnim poslovima, pripadnike mlade generacije učinili su suvišnima. Naglasila je kandidatkinja za zamjenicu župana 29-godišnja Petra Kovačić iz Svetog Martina na Muri. Iz pozicije običnog građanina ja se pitam gdje se mi svi tu nalazimo i kako mi sudjelujemo u donošenju svih tih odluka koje se odnose na nas. Za drugog pak zamjenika laburisti su kandidirali Mladena Babića iz Čakovca, koji se već okušao u politici i to kao gradski vijećnik u 2 mandata. Tom je prilikom naučio i stekao jasnu spoznaju o izuzetnoj važnosti potrebe da se u upravljanju regijom uspostavi harmoničan odnos između u prvom redu 3 međimurska grada kao nositelja svog okruženja i općina sa županijom. Stranka koja je inače prva izašla u javnost sa imenima, osim za županiju, svoje će liste istaknuti i u sva 3 međimurska grada te 9 općina.